Dođi duše sveti, dođi pomoćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Ivanu. U ono vrijeme, Isus se uputi na Maslinsku goru. U zoru, eto ga opet u hramu. Sav je narod hrlio k njemu. On sjede i stade poučavati. U tomu pismoznanci i farizeji dovedu neku ženu zatečenu u preljubu. Postave je u sredinu i kažu mu: Učitelju, ova je žena zatečena u samom preljubu. U zakonu nam je Mojsije naredio takve kamenovati. To ti na to kažeš? To govorahu samo da ga iskušaju, pa da ga mogu optužiti. Isus se sagne, pa stane prstom pisati po tlu. A kako su oni dalje navaljivali, on se uspravi i reče im: Tko je od vas bez grijeha, neka prvi na nju baci kamen. I ponovno se sagnuši, nastavi pisati po zemlji. A kad oni to čuše, zadoše odlaziti jedan za drugim, počevši od starijih. Osta Isus sam i žena koja stajaše na sredini. Isus se uspravi i reče joj: Ženo, gdje su oni? Zar te nitko ne osudi? Ona reče: Nitko, gospodine. Reče joj Isus: Ni ja te ne osuđujem. Idi i od sada više nemoj griješiti. Hvaljen Isuse Marija, ovaj evanđeoski događaj koji smo upravo čuli je jedan od najljepših portreta Božjega praštanja kojega nalazimo u Svetome pismu. Sigurno smo se puno puta u životu divili slici nekoga umjetnika i pitali smo se kako je on uspio tako lijepo naslikati tu sliku. Mi katolici, kršćani, svi koji čitamo Sveto pismo, iznova se divimo Božjemu praštanju kojega nalazimo u više tekstova u Svetome pismu. I mi se danas iznova zajedno pitamo koliko je Bog spreman oprostiti i zašto Bog posebno oprašta grešnicima. Kada promotrimo cijelo Sveto pismo, u knjizi Postanka nalazimo onaj događaj kada je prvi čovjek skrenuo, upao u grijeh. Gospodin Bog zovne čovjeka: Gdje si? Reče mu. Bog je uvijek tražio čovjeka, uvijek mu je htio doći u susret i pozivao ga na promjenu njegovoga osobnoga života. Ta promjena našega osobnoga života naziva se put obraćenja koji traje do kraja života. Ali Bog u životima mnogih ljudi, kao u životu ove žene, daruje izvanrednu milost, izvanredni pohod, poziv i susret koje je doživjela i ova žena u današnjem evanđelju. Isus nam iznova uvijek pokazuje da je On spreman poučiti, što vidimo i danas u ovoj današnjoj Božjoj riječi, ali da traži one koje žele slušati njegovu riječ. I kaže naš blaženik, blaženi Alojzije Stepinac, u jednoj svojoj korizmenoj propovjedi govori o važnosti Božje riječi i kaže da je riječ Božja lijek dušama našim od zla kojega je ostavio grijeh praoca našega Adama. Riječ Božja je lijek za naš razum. Gospodin Bog je baš tako htio. I koji su pak razlozi, pita se naš blaženik, da riječ Božja često nema uspjeha i daje jedan odgovor. Krivi su najprije oni koji neće
da je dođu slušati. Mi vjerujemo, posebno vi, podsmokvaši i podsmokvašice, želite biti na strani onih koji slušaju Božju riječ i posebno vam zahvaljujemo na toj otvorenosti vašega srca. I ovom našem korizmenome hodu, slušajući ovu današnju Božju riječ, ovaj događaj je zaista lijek dušama našim. Ujedno je i poticaj svima nama da se ne bojimo i mi približiti Isusu Kristu, gledajući kako Isus Krist želi zaštititi svakoga, posebno one najranjivije koje mnogi osuđuju. Vidimo da su osuđivali i u Isusovo vrijeme pismoznanci i farizeji i ostali. I koji su to najranjiviji ljudi, pitamo se. To su upravo najpokorjeliji grešnici. Kada otvorimo Sveto pismo, i više puta je Isus u evanđeljima upravo štitio i tražio grešnike. Tako nam je apostol Marko zapisao. Čuvši to, Isus im reče, ne treba zdravima liječnika nego bolesnima. Ne dođu zvati pravednike nego grešnike. Na drugome mjestu apostol Matej zapisao, on odgovori, poslan sam samo k izgubljenim ovcama doma Izraelova. I Isus poučava svoje apostole nakon što je odabrao dvanaestoricu. Apostol Matej je zapisao, pođite radije k izgubljenim ovcama doma Izraelova. I poput ove žene, mnogi katolici i danas, mnogi ljudi od nas su itekako potrebni ove Božje zaštite, ovog Božjeg oproštenja koje je iskusila ova žena. I upravo tu, u Isusu Kristu, mi prepoznajemo tu ljepotu Božjega praštanja. Isus i danas želi i štiti one najranjivije. Isus upravo želi njima podariti novi život i vidimo u ovom današnjem evanđelju da Isus ovu ženu zaštitio od sigurne smrti. Isus iznova poučava, tko je od vas bez grijeha, neka prvi na nju baci kamen. Povucimo i mi u ovom korizmenom vremenu ono svoje vidljivo, nevidljivo kamenje kojem ranjavamo dragoga Boga, svoje bližnje, ali i sami sebe. S druge strane, koja radost, koji osjećaj zahvalnosti u životu ove žene i mnogih ljudi, mnogih katolika koji su poput nje upoznali koja je ljepota Božjega praštanja i nakon što Isus Krist dođe u nečiji život, Isus daje novu priliku. I ta nova prilika je prekrasan dokaz Božjega praštanja, Božje ljubavi. Neka ovaj naš korizmeni hod u ovom vremenu kušnje za cijeli svijet koji dalje proživljavamo, i mi se ne bojimo približiti Isusu Kristu u svojoj osobnoj molitvi, iskrenim kajanjem za svoje grijehe, poput ove žene u današnjem evanđelju zatražiti oproštenje onim koracima kroz ispit savjesti u molitvi, moleći Boga za dar iskrenog, potpunog kajanja za naše grijehe prema ispovjedaonici, prema svetoj ispovjedi, prema najljepšem daru Božjega praštanja preko kojeg i nama Bog u ovom vremenu želi oprostiti i darovati novi život. I na kraju osjećamo duboku zahvalnost za sve svećenike koji su sredstva Božja preko kojih nam je Bog toliko puta iskazao ljubav. Pa evo neka Gospodin blagoslovi i vrati na pravi put sve grešnike, ali blagoslovi nas svećenike u ovoj službi da bismo poput Isusa Krista mogli ocrtavati onu prekrasnu ljepotu Božjega praštanja u svakome trenutku. Ako ti se svidio ovaj video, podijeli ga sa drugima da se širi radosna vijest.